najtraženija riječ na internetskim tražilicama je music. Traženija čak i od riječi seks. Od 10 najčešće upisanih osobnih imena na internet tražilicama, 7 je pjevača, pjevačica ili bendova. Interes ljudi za glazbu i njezine protagoniste očito je velik. Taj interes proizvodi veliki promet na internetu, samim time i veliki prihod IT kompanijama. No kako se to odražava na posao glazbenika i njihova primanja? Kad dođe do podjele novca, situacija se drastično mijenja. Od 9,99 eura koliko stoji premium pretplata na streaming servis Spotify, svi glavni izvođači na svim snimkama koje preslušate tijekom mjeseca međusobno dijele tek 40 centi. Prateći glazbenici ne dobivaju ništa. Ukupno autorima i izvođačima pripada okvirno oko 1,40 eura, što znači da razni posrednici dijele preostalih 8,59 eura. Slično je kod iTunesa. Od iznosa od 1,99 eura po pjesmi, glavni izvođači dobivaju prosječno 8 centi, a prateći glazbenici opet ništa. Ovo se događa u digitalnoj eri. Kad bi trošak posredovanja između kreativaca i krajnjeg korisnika, odnosno slušatelja glazbe, zbog razvoja tehnologije trebao biti najniži u povijesti. To je globalni, a time i naš problem. U Hrvatskoj je situacija još mnogo gora. Velika većina izvođača, i glavnih i pratećih, ne dobiva ništa. U našem poslu postoje tri prava. Autorsko, izvođačko, te pravo proizvođača fonograma, odnosno diskografsko pravo. Kad je Deezer došao u Hrvatsku, diskografi su jamčili da s izvođačima ne treba uopće pregovarati o njihovom pravu. Na to su izvođači napisali Deezeru i T-Comu neka provjere ugovore koji su sklopljeni između diskografa i izvođača. No Deezer i T-Com su odlučili vjerovati diskografima na riječ i nisu provjeravali ugovore. I to je suština našeg spora. Naime, iz svih provjera koje su obavljene, postoje tri vrste ugovora između diskografa i izvođača. Stare snimke. U 70. i 80. godinama prošlog stoljeća, kad internet još nije postojao, niti se izvođač mogao odreći svojih prava na internetu. Nove snimke, u kojima su glavni izvođači zaštitili svoje pravo, no sustavno su zanemarili prateće glazbenike. I najnovije snimke, u kojima su svi izvođači potpisali ugovor kojim u cijelosti prodaju ili poklanjaju svoja prava diskografu. Vratimo se malo u povijest. 1980. je godina i mladi glazbenik ulazi u diskografsku kuću. Ima super pjesme, super pjeva i svira gitaru. I diskograf zaključi da se u tog glazbenika isplati investirati novac. Ne zato jer je jako simpatičan, nego zato jer se na njemu može dobro zaraditi. I ponudi mu ugovor. Glazbenik sretan potpisuje i ne gleda sitna slova u ugovoru jer njegov cilj nije novac, nego da pjesme stignu do slušatelja, a ploče u trgovine. To je skup proces kojeg on ne može privatno financirati. Zato izvođač pristaje da od prodaje njemu dopadne samo 10% prihoda. I to nakon što se odbiju svi troškovi proizvodnje i distribucije. U konačnici to završi na ispod 5% ukupnog prometa ostvarenog prodajom njegove glazbe. Diskograf mu plati vrhunski studio, koji je u to vrijeme užasno skup. Također plati i skupu proizvodnju LP-a i kaseta, u tvornici u kojoj stotinu radnika radi na tome u tri smjene. Nakon toga diskograf ukrcava robu u kamione, razvozi je u dućane i tako dalje. Onda je CD zamijenio ploču. U vrijeme prebacivanja na format CD-a, diskografi tumače da se izvođač odrekao svojih prava za sve oblike nosača zvuka, pa on opet od prodaje ne dobije ništa. I tako dolazimo do 2003. Zakon propisuje da se uvodi novo pravo. Pravo stavljanja na raspolaganje javnosti, što je drugim riječima naziv za digitalnu distribuciju putem interneta. Ali diskograf vadi ugovor iz 1980. i tvrdi da mu je izvođač prenio sva prava i za internet koji tad nije ni postojao. Jedna potpuno nova tehnologija koja traži daleko manje ulaganja u diskografsku djelatnost potpuno je preokrenula svijet glazbe. No ugovor nepovoljan za glazbenike ostao je isti. Dvije su teze Hrvatske glazbene unije i Hrvatske udruge za zaštitu izvođačkih prava. Prvo, ugovorom iz 1980. godine izvođač nije mogao na diskografa prenijeti svoja prava, vezana uz internet.
jer tim pravima u tom času nije ni raspolagao. Drugo, čak i da su diskografi i izvođač bili vidoviti, pa su u ugovor iz 1980. unijeli klauzulu kojom izvođač prenosi na diskografa svoja prava vezana uz internet, tehnološke okolnosti su se u međuvremenu toliko promijenile da je takav ugovor u današnjim okolnostima potpuno nepravedan, a jedna je strana drastično prevarena i oštećena. Prenošenje te loše prakse na internet za glazbenike je potpuno neprihvatljivo. I da zaključimo, glazba i glazbenici su postojali davno prije diskografa, a postojat će dugo nakon što ih više možda i ne bude. Jer u sustavu o kojem sada govorimo, jedino je glazba vječna.